Pozdrav prijatelji i evo napokon je na redu naš Ulise Junior. Danas ćemo pogledati njegov cijeli kompletan trening za leđa, malo komentirati. On je iz Engleske i u Natural Federaciji. Da li je Natural ili ne, to je vaše mišljenje, to pišite komentare ako želite. Uglavnom već tu krećemo s prvom vježbom. Ide uz veslanje na donjoj koloturi. Ta je vježba pogotovo dobra za dihtu leđa i za širinu. Znači mogu je svakom preporučiti ko želi malo dop na masi, da malo pun izgleda. On uvijek ide 4 serije do 8 ponavljanja. Trening piramide, znači piramidski sistem. Znači uvijek ide, stavlja veću kilažu, manje ponavljanja. Prva dva seta su kao više za zagrijavanje, treći je već teži, a četiri do otkazivanja mišića. Znači baš gleda da ima intenzivni trening sa velikom kilažom. Evo vidimo kako tu pozira leđa, ogromna su mu, stvarno je fenomenalan što se tiče oblika. Ili je druga vježba, naravno zgibovi, klasična vježba. Znači on se više drži tih osnovnih vježba, kao što su recimo zgibovi. Zgibovi su isto jako dobri za gornji dio leđa, za ramena, za latissimus. I vidite kako on pazi na formu, da lijepo razvlači leđa. To je kod njega jako bitno, znači da ima lijepu formu, da iskoristi full range of motion, znači cijeli taj put, da lijepo razvlači leđa. Ide isto tu po 4 serije. Evo malo pozira tu, this pose. Stvarno je dobar, nema šta reći. I onda već idemo, mislim, treću vježbu. Evo, već se priprema, stavlja kilažu. Treća vježba, veslanje u pretklonu. Isto jako dobra vježba za dihtu leđa, za širinu i pogotovo za latissimus. I evo, tu se priprema, malo nešto pleše, motivira se. Tu mislim tu ide isto po 4 serije do 8 ponavljanja, znači opet piramidski sistem koristi. Znači njegov trening je jako težak, intenzivan. Ja uvijek kažem da trening mora biti intenzivan, da mora biti težak. Jer da nije trening težak, da nije intenzivan, vaš mišić nema razloga da raste. Jer vaš mišić treba razloga zašto bi trebao biti jači, bolji. Zato mora biti trening intenzivan i težak. Evo ga, pozira biceps, bam. Još malo veću kilažu dodaje. Isto kod njega forma je stvarno dobra. Evo tu kod ove vježbe koristi pojas. Ja sam isto ljubitelj pojasa, pošto jednostavno imate onda, ajmo reći, štitite vaša leđa da ne bi se još ozlijedili, što nije dobro. Ali recimo kad im čučnjeve, recimo kad im ove deadliftove, onda kod prvih dvije setova ne koristim pojas, da isto ojačam donji dio leđa i tek onda kad baš teško treniram, onda koristim pojas. Ali to je svako kako on želi, kako on misli. To ja ne mogu nikom reći kako da radi. Uglavnom, njegov trening je, vidite, znači drži se solidni osnovnih vježba. Evo sam imali posing. Znači vidite kako ima široka leđa. Ima tu dihtu leđa. Znači nije samo da ima šira leđa, široka leđa, nego baš ima i tu dihtu i baš se vidi da je ono pun i čvrst i jak. I stvarno mu svaka čast za tu formu. Nije bez razloga osvojio više puta prvo mjesto u natural bodybuildingu. Znači ima šta pokazati. Što se tiče njegove prehrane, on pazi da ima 6 obroka i svaki obrok ima otprilike 30 grama proteina, 60 grama ugljenih hidrata i po 5 grama masti. Znači se ukupno dođe na 6 obroka. Znači gleda uvijek da je manje porcije, više obroka preko dana. Što se tiče suplementacije, to mu ne znam, ali mislim da koristi whey protein koji svaki veći sportaš. Evo, uvijek opet mijenja vježbe, uvijek mijenja opet kako drži s rukom, uvijek tu malo varira. Da sve kutove obradi kod leđa. I zato mu se vidi stvarno iz svakog kuta, mu se vide leđa ogromna. I naravno nije sve do treninga, naravno da je do prehrane. Evo sad tu malo motivira, malo priča. Govore da je bitno da se zdravo hranite, da nije samo trening, ali da treba naravno jako i teško trenirati da bi se došlo do ovakvih rezultata, imposantnih rezultata, poput Ulise Juniora. Ako želite više ovakvih klipova o njemu ili nekim drugim poznatim fitness modelima, postavite komentar, ostavite like ako vam se ovaj video sviđa, ako sam dobro objasnio njegove vježbe. I ako još nešto nije jasno, isto ostavite komentar i vidimo se uskoro za novi videoklip. Pozdrav, Tomislav Zovko, Balkan Fit. Boom.